ajme nemoj jebat. Znaš ono, zna se koja je baza, zna se da šta je napravljeno, zna se šta mora unutra biti. Ako toga nema, nemoj me hranit, nemoj mi prodavat muda pod bubrege. I to je to. Zašto ne pruža svijetu informaciju ispravno? Je. Pa zato što se automatski pojavljuju, počevši od Hrvatske gdje ja radim, razni nazovi stručnjaci iz vedra neba, koji će onda za propagandu svojih pizdarija nazovi apsinta opet koristiti moje znanje. ne Nedovoljavan, jednostavno. Podatak je da su liječili malariju s ovo ostalo je totalni bullshit. Nema tu i ona frende, nema priče. <laughs> Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu i novu sezonu Tipsi podcasta. Nadam se da ste se svi dobro odmorili isto kao i mi. Ljeto je bilo, ajmo reći, puštajuće donekle, zanimljivo i nezanimljivo. E, moramo krenuti ovako sa jednim specijalnom gostom koji je prvi puta, drugi puta ovdje, veliki je ljubitelj absinta, a prvi put nismo baš najbolje čuli njegovu stranu priče jer smo bili u starom studiju, i nije to bilo onako kako bi trebalo biti. S nama je moj imenjak, Daniel Dragojević, imenjače, dobrodošao. Thanks, hvala Kristina, Na, na tipsi podcast donio si ovoga... Sos. Lampu. <laughs> Spalic. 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 Sputnik. šta, sputnik. Jesi nam dobro, šta ima? Jesi. Jesi, dobro si, Ko država, ne? ne, bolje. Dobro, uh, ja htio bi da ovoj epizodi ono, više stavimo na, ovaj, naglasak na absint kao absint. Okay. Da ljudi više shvate o čemu se tu radi, što je to zapravo. Pa daj nam za početak neku povijest absinta, kako je nastalo i ono, šta zapravo on radi i kako djeluje. Pa kad ukucate na internetu absint, Onda, na ne znam koliko jezika izlazi ta čuvena priča o Piero Dineru iz 1792. Da su ga koristili za liječenje, bla, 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 malarije. Jedini točni podatak je da su liječili malariju s tim. Ovo ostalo je totalni bulšin. Koje godine? 1992. švicarsko francuski doktor Piero Diner. To je stara priča koja je teški bulšin. Jer se postavlja pitanje gdje ne stali 1800 godina povijesti korišta jer yes, su prvi zapisi u dematerija materi, De medika, ne danju uz korides. By the way, to je znanje koje ne dozvoljavamo da se koristi, jer ja sam ga pelio ovdje od svog mentora koji ima doma stare knjige, originalne 2000 godina. Nismo skupljali s interneta čisto da se napomenuje. Znači, dematerija medica u pet dijelova, to je farma, prva farmakopeja ljekova. Ali čekaj, znači, tu je zapis Artemisia Absinthium anis coriander fenel. Znači četiri osnovne biljke koje sačinjavaju u krajnosti bijeli apsin, dobro ne ovu vrstu, ne verziju, ali da, to je to uglavnom, koje se koristi gastritis, kronova bolest, paraziti u u mogašnu sistemu, mesto. To su bile četiri osnovne, četiri osnovne, počet biljke, tako je, to su početci, da, tu je krenulo. 50-70 nova era, Znači, di je 1800 godina povijesti nestalo? O čemu priča? Znači, to je njihovoj teoriji. To je problem sa... To je kreotenarija i zna se da su je progurali i alkemičari, kasnije doktori i apotekari. To je tako išlo kroz povijest. A jel znaš u... Do zabra. U kojem dijelu svijeta je se prvi put pojavljava? Miljka se pojavljuje po, po, po papirima, odnosno po kigama iz Taurus planina u Puskoj, što je u ono vrijeme bila antička grčka. Prosim, Najs, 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 najs. Tako da priču da je apsiti švicarske, francuske ili češke, ma pa idiotizam. To su prvi podaci na koje naleti. To su prvi podaci ali koje opet kažem bullshit. Da. Klasični bullshit koji se vrti na svim jezicima po internetu, eto. Koji I ima i zi... drugi stvari. I tebi je to znanje prenio tvoj mental Kyle Banasvader koji proizvodi tu cugu i koji imate knjige originalne bomba. I on je, on je već 33 godine u toj priči, međutim je preuzao 1993. kad su legalizirali apsint, azad, Martin Seba koji ima 300 godina tradicije izvodnog absinta iza sebe. Koje slučajem okolnosti u Češkoj, ali, ali je izvodno to... iz Češke, to je bullshit, ne? Da, dajte nama potoči da. dok se... Nego ja sam dopeljao, gleda, sa oko Kenjaš o vodkama, dopelio sam tu vodku, našu vodku od mente piperite koju je probao i moj kolega Majcen i drugi. Litra, to je službeno stari lijek protiv žgaravice, recept od njemačkog apotekara. Volite, lajte si. Ovo je, jer sad tu ja ne znam gdje je nutri, to je problem. Nema vez, jer mi na svojim čašama imamo nutri, to se mu zajedavče. Ali to će ti se 0,4 ili 0,5 sam da dvojiš? Ne znam, ja stavljam ovako, ako treba dodat, dodat ćemo kako, daj, daj nam rec malo Led, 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 obavezno led, čekaj. Niš, o, macerirana i filtrirana vodka od mente piperite, špirice nalaze isti koji imamo i u apsintu samo je 38% i nema nijeke kemije ni boje unutra, međutim, mene to najviše asocira i masu ostalih ljudi na tekući after jer samo sam naziv, terminologija vodka, kad probaš ovo, ne možeš spojiti uopće nula. No. Dobro, ovo je nešto totalno drugačije Jesi ti rekao? Uh, mislim, ne bi ovo ni... O, ja bih rekao da je ovo infuzirana vodka sa... To ne menta ne... piperita koja je posađena. E pa to. Znači, ne bi, re, ne bi nikad rekao da je ovo čista vodka. Ne, pa sve je ručni rad. Da. Sve se radi starim sistemom je ručna. U malim provjerima. Mislim, ali njemu je vodka super baza da napravi nešto ovako. Špirit jednostavno kupujem. Prirodni špirit od šećene repe. Okay. I to na ono najčišće moš možeš naći. Da, da, znam da je pizzajzlo, ne? Sad To će Sad ćemo na ovo toči. Toči, brate. Gdje je stek? stresi, daj tu, čaš. Evo. Proba sam. Dobro, ajde, šta hoćemo? Prije? Bijeli ili zeleni prvo? Ovo je majda, pa, limited verzija. You are... mi dobili za naše tržište i, i prije kad smo otvarali srb koja je četiri puta veća količina. Pa pida. ne da, piću, s piću... Pa s tim da je najslađe ono najbolesnije što svi moji klijentići znaju, k'e se smiju miješati. pola pola. Mix. Mixa. Mislim, <laughs> naravno, procedura mora biti odrađena kako se radi, ali, viš, markica. Da. Mora biti sve legice. Naravno. Ura. S druge strane. Ali dobro, ajde, ajde dok otvaraš se, pripremaš, Gdje uh, smo stali? Znači, sve što piše na internetu o tome je kretenarija. Teška kretenarija. Ja ove tekstove koje smo pisali, mislim, između ostalog i jako puno je toga pisao najviše na početku Ribafiš. se članaka. Onda je još pisao Rakova Martinović o tome. E, daj mi, ne mogu otvoriti, daj mi neke. A reci mi, to je... A... I to su uglavnom naši tekstovi. Čak smo u knjizi Psihodelici od Ratka Martinovića na četiri stranice se cijela naša priča i taj put, on je jedni novinar koji s nama tamo u bazu. Aha, znači vi ste, znači to nije, to nisu informacije sa interneta, to su doslovno informacije. to su informacije koje sam dobio od mentora i prenio u javnost i zato sam i morao napomenuti da mi, da, da, to je to, hvala ti Da, ovo, aromatika je čuda čaj. Znaš, e, mi... pripremu pri, znaš na da, a recimo, mi si kad uspoređivalo uh, ove, ajmo reći, generičke apps, znači ove koje se na, nalaze na tržištu. Onda to se sve probao većinom, međutim to je teški trešo. Pardon, jespe, nema veze s pričom, niti ima esenciju koja unutra mora biti da mi to mogli zvati U Slučajem okolosti država, odnosno EU, je dozvolila da se bilo kaj zove absintke i piše da je rađeno od Artemizije absintiju. A na kraju priče svi ti silni pelinkovci koji se hvale da su rađeni od Artemizi i Absintium, jer pelinkovac ili u Češkoj je nekad davno pelinek i u našim krajevima je isto bio što je i Absint. Ista stvar. Zbog biljike. Tako je. Istu funkciju ima. Artemizija i se zna koju funkciju ima. Čistač. Međutim, ako nema komponente koja ulazi glavne, a to je i on, onda to više nije čistač. Onda je to samo čistač na papiru jer je to neko napisao a to se ona se nalazi u Wormwoodu, u Artemisio e Sintium i u... Da, u Artemisio e Sintium, postoji u male količini u Seđu i u takozvanoj i još temi je, na hrvatski naziv za ovaj, kadulja je, Kad... da, zato ti doktor velim, uzmite si kadulju za grlo, jer je mikro količina, tu je ono unutra, ti to ne govorim. Znači, mi ga imamo i pravoj količini, F, a treba biti maksimalno dozvoljena količina 35 mg. Ali imamo i drugu komponentu po drugim nazivom koja je praktički ista stvar i samo je mi. A kontra pitanje je zašto nije više dozvoljena Cujana? E to trebaš pitati pivski vinski lobby koji ga je na početku zabranio pa ga je 93. vratio nas i farmaci. Ali zbog čega? Ne ulazim u taj dio. Da li ako Zato... što to nije klasični alkohol i nikad nije bio? Znači, tu jomu udara, cisti sve živo u tijelu na način da omami sve kaj ne valja i ide van krv. i ostalo. On je čistač, zato se Artemizija Vsinti uzove u slangu I još neke. Nije pravi gor, gorski, nego gor, gorki, nego pravi gorski pelin. Daj se naučite ljudi, ono, čitam na sve strane, svi pričaju o pravom gorkom pelinu. Nije gorki, nego je gorski. Mountain pelin. To je Artemizija Pravi gorski pelin. To je hrvatski naziv, s latinskog, ne službeno. Znači, nije pravi Gorki, nego je pravi Gorski Pelin, maltin Pelin. Simple, zato valjda i raste na 900 metara namjeđuske. U ovom slučaju naš gdje se čovjek nalazi na istom mjestu gdje je bio Martin Sebor 300 godina unazad, na istoj točki. A ko je bio Martin Sebor? Pa lik je radio izvorni apsi, jedan od jakih likova, 300 godina unazad, na tom području. Na, na tom području u Češkoj? Tako je a on je to radio ovako, on je bio navodno doktor je puko, ne znam sa koja priča bila s tim, međutim 93. Barnes Fader to kupio i nastavio sa svojim receptima i rasturio cijelu priču. Jel mogu puko zbog preveše to Mislim da nije bilo vezano s to neka tragedija u obitelji. Neki, nemam poje neću lojstiti. Ne Ok, a... a tvoj mentor je... La... Kada je on, on došao u Češku? On je u Češku došao 93. s ciljem baš da čopi. On je amer, jel? On je tehnički norvežanin iz Bospona, čiji či otac je između ostalog tvorac navigacijskih sistema za Apollo misije. To su uđavci, on drugačiji malo ljubav. <laughs> da, jesu se morali naći. jer on je meni, ja sam ga došao do njega 1993. Ja ne znam di, ali mislim da je u nekom od ovih starih časopisa, još klikite, pizdar je, neko Stepo Martin Sebor, priču i što sam kopati, mislim 1993. znaš ti kaj pod internet, Da, to vrijeme, I došao sam do njega da bi mi... Ti si išao kopati za njega. sam do njega. ti si Ne, ali me zanimalo jer sam znao da nema veze sa alkoholom. Alkohol ne pijem i ne zanima me uopće taj film. Ide mi na živce, ne vem uopće shvatiti Ovaj, Ovo je jedan drugačiji film efekt, jer istovremeno u on to što odradi u tijelu, gađa gaba receptore u mozgu koji su zaduženi da pale centre koji inače ne rade i tu dolazi do tog jednog drugačijeg tranquilizacijskog efekta i ne pišem da zvezda drugo stanje svijesti, svaki klijent to možemo i potvrditi. Drugo stanje svijesti, yes. Viške piše na čašama? Create your own <laughs> yes. <laughs> to je to. I ti si, uh, ok, znači, proučio si malo, došli si do njega. Kako je? U klinac još. Kako ti uspio doći do njega? Kada si s tebom telefonom? Telefonom. Pa se najavio ti tamo? Ne, nazvao čovjeka na telefon, ne, da mi se nismo vidjeli do 2010. u živo. Mi smo ostali frendovi jer on je meni ponudio već godinu dana poslije toga da otvorim Hrvatsku. Ne, još nismo gledali ni Unija, ni Niš, hvala ti. Tako da, ovaj, čekao me tehnički 17 godina. Čekao te 17 godina. Čekao me 17 godina. A, oh, traži nekog ko to voli ko će... Pa da, tak i ja radim Isto tražim neko ko to voli i ko će to razumjeti, shvatiti, znat, prezentirati za Crnu Goru, Sloveniju i sve ove zemljice koje su pod, pod, ispod mene. Ja držim cijelu jugu, ne. E, Mi smo ekskluzivni, za to, to nije komercijalan, niti klasični auto i ne prodaje se po šopovima i policama, ne, Skolf, ne? To smo zdravi, to djebe od nas. Što je, e, a sad ovako, mene zanima kaj se dogodilo kad ste se vi prvi put sastali. Prvi put? Da. Vej deset ja dolazi s gotovim ugovorom koji on već vidio na mailu. E, kuću, poznam čovjeka, piše se kako ću da radim i da sam jedini u tome. On veli je taj jedni način kako radim da? sve se sada došao, spao oko njega, uživo, vidio to mjesto. Bio sam u šoku kad sam prvi put išao tamo, jer Transilvanija je jebote. Ne, ne, mogu to opisati u većini Kam otvorio se više mi rok, neko. Znači <laughs> ono. A jesi tad, kad se došao kod njega, ona vjerojatno si još onda jako puno slušao o tome. Jeste, ne, da, da, pače, da, da, da jako je teško bilo izvući informacije. Tek kroz par godina sam imao pravu sliku pa do načina pripreme, i automatski veći respekt prema priči sa svoje strane. To se ima u startu, jer ako nešto ulazim i dajem onda sve od sebe, dajem svoju energiju, ne radim posao preko kurca. To se kaže, ne? Tako da, ali sam tek kasnije, tam negdje 15-16. Da. U biti prvi tekst, prvi tekst je zašao 13. Od Riba Fisha, tu sam dobio prvu sliku i pravo znanje i kaj tu uopće dešava i kaj to je koliko je to staro, kako se to priprema, zašto je to tako, šta mora biti unutra i tako dalje, tako dalje. Međutim, i sam posao dvije i proizvodi na početku s kojim znači mi smo razmili tržište s Biterom, koji imao jedini 35 mg tujona u to vrijeme, ovo dana što pijemo je deset puta kompleksnije i jače. I jače. I jače, A smo već onda s tim nabili na nos svima da to nema veze kroz kriva percepcija ljudi visoki postotak alkohola paljenje sa šećerom odjebite ljudi e pa da da, da je, e to, to, napunili su vam glavu glupi ste svi da ne kažem kak kutate te medije ne provjeravate uopće pozadinu malo dublje mislim sve tu podnosio sam treba naći prave stvari Znači, to sam ti htio, maturalci u Španjolsku. Maturalci u Španjolsku. Kako posto bude? alkohol, imamo, osam posto 8% špirita izračunato tu u ovaj trenu u ovoj čaši. Ti treba popi pet komada jebote da te udari alkohol u glavu. Ne možeš popiti pet fizički, jer ćeš spavat već na trećem, četvrtom. Ne? Drugo da razvučeš, ali i drugo ne smiješ mješati sa alkoholom, naravno. Jer to je čistač, ima tu svoju funkciju, svoj efekt i to je sve to vrđe mješće s drugim u... Mi smo zveknuli sad vodku našu, ali to je jedna vodka i to je isti špiri. U... Naravno, da. Ista uh -huh. izvorna voda, znači cugarno se puni s izvornom vodom kad se razređuje. Srađe, cijela baza. Da, da, da. Koja slazi u pipi kod čovjeka na tih 900 metara. Na na. A red... mikrolokacija. Mikrolokacija. Ekstremno bitno. Ali uh, uh, ono te uh, moram pitati, znači, ove, to što smo vidjeli na, uh, na, filmovima, na maturalcima i takve stvari, zašto se to tako reklamiralo? Pa evo jednostavan primjer, Johnny Depp je klijent mog Karl Barnes Fadera, postoji plan ako tome je preveden. Naš Atsuga se nalazi u filmu From Hell, sa drugim labelom radi marketinga, u Aha. Međutim, i tamo točili, na način koji nema veze s istim. Jer je atraktivnije što po meni idiotizam teški, šta fali ovome? Led voda, čekaš, gledaš kako se razdvajaju ulja, van, terpeni, idu na vrh, možeš i da Znači, s čemu to sve? To je taj medijski bullshit koji se kura ne, koji nema veze s istinom, da bi to zgledalo atraktivnije. Pa bio onaj film sa onim profesorima, skandinavski film gdje je bio Mats Mikkelsen, tako? Gdje su trugali, imali su briu da cugaju, ne znam, u danu toliko i toliko, da se razvaljuju, ne znam, mjesec dana da vide kaj će biti, da bi na kraju završili na apsitu koji su rokali na eks i palili šećeri ne znam. Opet dolazimo do one kretenarije koje, zašto ne znam, evo iskreno ne znam. Da, zato što je onda ono... Ali vrlo slično, ne... zašto, zašto, u, u, u Apsi krugu ima zabranjeno pričati o psihoaktivnom efektu? Pa jer ga niko ne zna napraviti, jebote, vrlo jednostavno. <laughs> Nikoga ne zna napraviti, nećemo o tome pričati, idemo to izbjeći. To nam šteti. Zake, je do, dole, imaju svake godine festivale na ovom, nisam nikad išao, niti ne mene zanima, e, festivale između ovoga Pontelijera, između Švicarske i Francuske granice. I tamo se nađe hrpu, mislim, slušam priča Kajla, nađe se hrpu šupak, veliki stručnjaci. Čekaj, festival o Absintu. Festival, apsi, festival. Buras i sad gledaju boju. To film. Ono. Ajme, nemoj jebat. Znaš ono, zna se koja je baza, zna se da šta je napravljeno, zna se šta mora unutra biti. Ako toga nema, nemoj me hraniti, nemoj mi prodavati muda pod bubrege. I to je to. Dobro, ba, mislim, kužiš? Ba, gledaj, ba, pa moraš i ti shvatiti da ne, ne, mog, ne može biti festival apsinta i da svi sad e, traže isto i da svi budu isti. Ne, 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 ali je efekt da Čeko ima to unutra što treba biti, onda to nije više apsin, samo piše na njemu absin. A sad ćeš ti procijeniti ovak sad je to to ili ne. Pa frende popije jel ima taj efekt ili nema, usporedi vrlo jednostavno. Dorbat. zato iz tog razloga ja nikog ne furam, nego ban stvari. Znači, moraš probat. Moraš probat i onda skužiš, aha, ovu darak u alkohol ima stvarno 70-80% i čak ja ga razrediš, još uvijek je čudna boja i sve. What the fuck is this? To je onda kemi, jel? Pričali smo o tome, Porsche, šasija, 9.11, pekrast, kuzica lijepa, proširena sve živo. A ispod, vingo, motori i ovijes. Je li to Porsche? 9.11. Ne, to Frendes gleda po Porsche, ali to nije Porsche možemo uzeti neke drugo, nije bitno. A na koliko se onda destiliraju ove? Znači koliko ima... Prvo ovo je macerirano i filtrirano. Da bi onda ekstrakt bio destiliran pa ponovo filtriran. To niko tako ne radi. Ok, koliko ima alkohola? U bijelom i u zelenom po 65% prirodnog špirita. Da bi kad se složi imao osam. Jer se razjebala sa redom i 2,2 deci vode. No, naravno. Čista matematika, ne fizika. Čem pričam? Alkohol je nebitan. Alkohol su lupili ja ne znam, bio je zakon da mora biti 50%. Ne znam da li su to maknuli. To je bilo u aneksu dva komisija hrane i pića što su šupci kod nas skopirali da ne kažem gdje su ga stavili, sad nije bitno. Ne znam ljudi koji su ga pisali, pa neću nja govoriti. gdje se nalaziti zašto bi. E, uglavnom glavnom uh, trebalo bi biti 50% i kad bi bilo ispod 50% onda bi se te čuveni luš i niti oblak već napravio u flaši što ne bi niko roko niti ne bilo za roza, za, za pips, mm -hmm. Tehnikalije. Ok, kužim te, da. Pekhalije. on je ekstra koji se mora dilutirati sa vodom i ledom, hladnom vodom polako da bi se dobilo ok, se dobi, da bi se ulja izvukla vana vrh da ih može apsorbirati u tijelo. Inače, uzmeš šot, na šezdeset 65% čini prirodnog pirita s biljem unutra, ali si napravio s kurac. Posklosi se na cijelu piću. A koje su te četiri biljke što se spomenuo? Zelene. Da. Ole u bijelom, pardon. Absin Artemisia, absinthium iliti wormwood, baza, anis radi anetola koji ima antifungalno svojstvo, koriandar i fennel. Znači Artemisia, absinthium, uh, anis, koriander, koriander i fennel. Yes. To je to. Znači to onakvo. U zelenom je osam, ali ne znam koji. Ne čekaj, ali, ali kad se rekao uh, u, u dalekoj povijesti. Da. Znači, znači to je baza. moraju biti. Da. Bez toga ne može biti apel. Ne, to nije to. Ok. Ali Artemizija osnova. Mislim da pročitaš sad na Wikipediji. Mislim da smo to već spomenuli, da? Da pročitaš na Wikipediji definiciju Wormwooda. To je u slengu Artemizija. Uh -huh. Mislim, to, to je toliko kontradiktorno i slugu do objašnjenje. To ne već s ničim. A ko je to pisao onda? Pa najbolji primjer, ja složim tekst koji je u javnosti, stavim ga na Wikipediju da mi se onda stručnjaci za i nogometni stadioni i tekme idu ispravljati. I to ne mogu više ništa. Raz, glavni čovjek sa Wikipedije Hrvatske, Čokor, je bio kod nas u kući sedamnaest Naš ne, mi žena bilo u trgu sjećnici. Četiri sata čovjek provio kod nas. Kopa, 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 kopa po metu, Ne može ništa naći. I naravno, pije cugu i ne vjeruje. Aj, aj, ovo. Osim ovih klasičnih pizdarija koje nema veze s istinom. Aj se. sad A zašto onda? ako ima toliko dezinformacija o tome, <laughs> zašto Kyle i ekipa koja to doista rad... Ne odbori školu. Ne školu, nego zašto ne pruža sve tu informaciju ispravno? Pa zato što se automatski pojavlju počeši od Hrvatske gdje ja radim razni nazovi stručnjaci iz vedra neba koji će onda za propagandu svojih pizdarija nazovi apsinta, opet koristiti moje znanje. Ne dozvoljavam jednostavno. ako napravimo opet. Svaki čovjek koji kupi flašu kod nas prođe tu školu, ali internet. I naša ta cijela priča koda na recommendation. Ja, to nije za Zombieland, to nije za globalno pučanstvo. Znači, za ovo je malo pametnije sve, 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 sve više, što se kaže, percepcije i za ne? Znači, ova klasična priča ne koda nije stvar novaca, nikad nije ni bila, nego je stvar mentalnog sklopa. Tih 1% su je zanimljivo da je 99% njih u toj priči iz IT strukture, su moji klijenti. Mislim, ja i sebe pravam u takve luđake. Da, ali vidiš, ali gledaj, mene koji troše alate. Da ne na, znači ja, ja ti neću reći da, da, na, znači da mene smeta. Nego a, a, ja, to je smeta me kad vidim na primjer u gostiteljstvu u današnje vrijeme jako puno needuciranog osoblja. Do. Ali ne samo je kad ka pitanju, to, nego i drugi. Ne, ne, znači govorim općenito. Oh. O profesiji. Yes. I to me strašno smeta i vidim da ide u krivom smjeru. Do. A opet imamo jako puno ljudi koji su, neki od njih bili i goste na ovom podcastu, koji znaju, prenose svoje I znanje. I mene goste. I kod tebe goste. I prenose to znanje. Tako je. A ja te pitan, zakaj ne bi vi onda, zakaj ne bi vi, koji imate veliko i ispravno znanje o tome, zašto vi ne bi većoj populaciji, ljudi koje, opet, ali ja opet će mali dio biti zainteresiran. Da. Neće biti puno ljudi zainteresirano. Da. Zakaj ne bi oni dobili to znanje i svi zajedno onda da širimo tu dobru priču, jer ovo je ovo je super cuga, ovo je top. To nije cuga, nego je ljekoviti psihodel. Ali je cuga, on je psiholatim, da, te kući, kući Da, je, da, stoji. Razumiješ? Da. Ja mislim da bi to bila top stvar. Zamisli da ti napraviš masterclass u Zagrebu i da dođe Kali da priča? I da se skupi. Ja imam prilike viziju kad bi bilo iz toga. Da. da je najvjerojatnije s 50 ljudi bio na telefonu u fajtu. Zbog korištenja informacije i... Problem. Ma ne, vi sto posto. Pričam sa imao takve situacije kroz povijest u ovakvom sistemu koja je vrlo zatvorena. Su se opet pojavili glupani, znači, naš priča... uvijek će ih biti. Uvijek će bit. daješ priče još više, našim im još više. Ja ne, žalom, par... ljudi nemaju obraza, prende, nemaju osnovnu kulturu, nemaju manire. Pa evo, ja sam sad bio četiri mjeseca u renoviranju kuće, dva lopova sam morao rešavati. Ljudi koji su mi zapalili s novcima, koji nisu odradili posao do kraja. Znači, uopće imat mentalni sklop jebote da ti možeš spavat normalno da neko ideš skarat na taj način. Šta, šta, je tu čudno, svačaš? Da, ali, ali to opet nisu ljudi koji... O, ok, Hoću ja... ti reći u tim strukturama, nažalost ima sve više toga i u ovome da ne pričamo, jebote. Eh. <laughs> da, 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 ma mislim... Da. znaš koliko su ti je došlo to stručnjaka koji nemaju pojma, red masu njih čita masu knjiga, imaju jebenu načitanost, međutim u praksi imaju kurac ali se prikazuju kao hardcore stručnjaci i to je to. Da. Da, ja sam više ciljao na obične ljude, znači tu ne... Iako, opet treba i te stručnjake educirati, ali očito informacije koje su trenutno dostupne nisu dobre informacije. Pa primjer, u barmenskom u barmen svijetu, bar svijetu u Hrvatskoj, niko, ali niko, od konobara, koktelmajstora, koji su eventualno bili kod mene, ne zna ovo pravilno sklepat. Ne zna to sklepat, ići će ga palit, ići će raditi koktele, miješat s drugom cugom, jer je njemu to fora, ne? Znači, mene zove nedavno iz nekakvog hotela, iz... E, neću sad govori, ime ne mogu ni sjetit. Nekakav spa centar u u Slavoniji. Mm -hmm. e, došo je, pazi je došao koreanac, svjetski koktel, majstor, bla, bla, bla. Njemu treba moj apsin da bi ga on miješao s drugom cugom. I kada ja se tu velim, čovjek koji je svjetski lik koji ima svjetski renome, a ne zna ostavu. E, Buda, to se ne miješa za To ti ja hoću reći, pa ljudi nemaju dovoljno znanja, pa moraš im dati znanja, čovječ. A evo, nek nas prate, nek čite. To je za to, dajte, ti pojavljaj. Na se to reći, čović. ajde svi pratite tipsi, pa ćete noći. Tipsi pratite Artemiziju Obsintium na no, plisa, te... Instagramu, YouTubeu, u krajnosti, ako ideš u nešto dublje, doći ćeš na kraju priče do tog šta valja. Ali ovo kad je ti plasirano u Windowsu na prvu, to je kurac. Ali to je većina ljudi. To je kola jebot. Pogleda Windows i to je to. To je većina ljudi. Da. Ali to nije moja klijentela. Ali treba dođe se se <laughs> vraćamo nazad na ja, onih Posto. To nije ne. moja klijentela. Znaš koliko mi je ljudi reklo naši, nemoj bacat bisere pred svilje. Ali to stvarno tak je. Ali Danči, znači, slušaj me sad. Znači, nije da ja branim ili sam protiv, osim što ne radim sa ran, ja ovim narodnjačkim kafićima i barovima, to javno pišem od prvog dana, jer preziram tu strukturu. Ja sam dijete profesora glazbenog koji ima apsolutni slug, koji odgaja na klasici i stvarima, analiziram to ke slušam i neke stvari nemam mogu I vi za vi toga i same agresive pitanju i profila koji tamo vise, ovo nije za to. Ko što ovo nije za festivale. Nisa, meni klinac može našibat elenđe jebote ili bombona i ne znam čega popio ovo završi u moru ja sam kriv jer jednom mene mogu uhvatiti za jaja i napisat gle pio je apsi tako da gledamo kome bito ide i kome se to prođe. Ja Prvog dana ispod 21 ne radi. Ja tebe razumijem, ali to... I slavno mora proći način pripreme. Ali to nije ta klijentela koja bi došla. Pa nije. Sad ja bih bili... to ne bi za ni je neke stvari izbjegli. Zato što je to puno informacije i tu, tu se treba nešto naučiti. Prije mozga poslušati, slušati da? Da, Pa da, ali ti ljudi ne, ne žele učiti. Ja ne generaliziram, sad ja sad govorim ne, o ja. ljudima koji su... Ali volim biti realan. Koji su, koje su ono, ljeni i ne žele učiti o nekim stvarima. Znači ja sam morao učiti da bi bio dobar u svom I to sam morao jako naravno učiti da je spektar ogroman. Da. Znači ne mogu ja sad doći pred nekog brutalnog fmb a koji ubija cugu i sad ću ja s njim kao neš pričat. Ne možeš ti s njim neš pričat. Da te fraje za kolje za dve sekunde. Postaviti pitanje šta je od čega, koja je, ne znam, s čim se je impoziralo, je se to destalira, fermentira, ona kažeš jednu glupost, gotovo si. Zato kaj, okay, nemaš pojma čem pričaš. Da, tako je. Už. zato, zato, zato ti kažem, zato ti kažem da postoji... E, al već, te... moram da, da se u malim količinama to radi, a to ne mogu i fizički zadovoljiti. Primjerice, ova zelena... Pa se... sad ti reko rekao, pučkaš novce. Znači, nisu bitni novi na... kužiš, radiš bitno je tuk... znači. Mada, godi, godišnje. Bitno je znanje da se ne dođe debil i kaže, e, ja bi to radio svom A u frende ne mre mi ni doć debil zato ka je stvarno se filtrira, ja sam uvijek 14 godina jedinje u tome. Okay? I jednostavno, hoda na tu preporuku i evo da, da ne zvuči bez s ali din na ljude. Znači što ih ja zovem se mirce koji su idealni za to. Tu ne može zalutat glupan ili Windows shopper. To se dogodilo dva puta možda. Koji je morao doći na apsin da može, jer je bio sam na apsin tu kod Dragojevića, o, sve, ali nije više nikad došao. Ali je morao pohvaliti se okolo dalje naš. Jer da. je to je esenca. Iznutra mora se na Instagram bacit. Da. <laughs> e, ali to nisu klijenti. Ja, kod mene su divni ljudi, ja, fakat luđake, ono predivne luđake koji su kod nas dugo prate nas, oni su to jest ceni od početka neki. Znači, sad si zamisli da od 2010. do danas imaš cijeli taj raspon kako su išli proizvodi. Neki od njih to imaju, znači sami su ujebati ovo neke novo, svaka serija je nova. Svaka serija ima nešto drugačije, nikad ne padamo, samo idemo up. Ali recimo sad, evo, nikad ne može biti ista cuga. Ujiš, recimo, ovo se radi 400 komara godišnji, zato što je uradio djevičanske artemizije i osam je bilja, gdje on prati cijet kad će otići u pubertete dok je u tom sexual piku, da ga onda wet izvuče vana, ne sušenu. Mm -hmm. By the way, apsin može biti to smo rekli, bijeli zeleni. Bijeli zeleni dolazi kolorizacijom, osam bilja unutra, ne znam ni koje su, osim ovih četiri. Ali, recimo sada mladi ljudi koji će gledati podcast i dobro, interesira je kao dobro. Da li ćeš ti... Mi nudimo ovo. Ovo je... experience koji ljudi prolaze u skupljenu flašu. Nudimo ga i solo. Bez flaša. S određenu cijenu. Pa. No, ne, ok, mislim, logično je da ako dođeš i čovjek ti da znanje da kupiš bar jedno boc, mislim. Pa, uz, to je fora što uz bocu našu to ide. Način pripreme, povijesti, sve ove priče o kojima o kojima mislim pričamo samo puno detaljnije. O, ide u skupljenu flašu prvi put. Ali ljudi kad dođu kod tebe, da nam prime sad devoj, da, deset ljudi koji će pogledat podcast, da. to jest, ne znam, tiški ljudi koji će pogledat podcast, njih deset se tebi javi, dobro, i ti, oni dođu kod tebe i priča isključivo s tobom. Tako je, da. Znao, sve sam radim joj. Znači, priča s tobom, ti pokažeš kako se toči, sve. O, malo ovo. A si znači povijest, način pripreme, degustacija, to ide u skupljenu flašu. To tako hoda kod nas, svaki sastanak je dogovoren ja ne sjedim u firmi, ja nemam radno vrijeme, znači svako ko naruči, plati fakturu, mi smo službeno veli prodaja, ne trebate imati firmu, pišemo fakture na privatne osobe već 14 godina, evo Viktor zna. <laughs> i to govori se sastanak, termin, imam parking za goste, u mesničkoj ured, to tamo odrade se živim sa mnom, priču i s malom zlazeva. Da, da, da. Tako se i radi, a ne ovo, evo ti flaša, hvala, doviđenja, ja ne prodajem klasični auta. To mi se jako sviđa, ne, pristup mi se... I... Ali tako radim sve što sam radio do sada. Radio sam i u minimalne tehničke uvjete, stari ima prvu privatnu firmu u Hrvatskoj za te stvari. Isto tako, mora... Ako već neke radim, moram unijeti energiju. Ne? Mora biti pedantno, mora biti u paketu. Hm. drug će, ne znam, niti neću. Endogenetika, valjda. Znači... Dađi ajde se vratimo malo nazad samo može e, šta je tebe zapravo najviše ono privuklo kod apseta? koja ti bio ona klik gle ja moram ući u to ja moram to fakat provati. od prvog dana ovaj, ja nisam nikad bio sklon alkoholu droge ne volim prirodne alate volim tako da s obzirom na je to prirodni alat koji je jako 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 star i ima jako lijepu priču, navodno se to uče, još od Egipćana. Recimo, pet i pol hilja godina koriste Kinezi, Artemiziju i u među prvih deset biljaka je učeniji iz Kinezi? Da. Isto koji i Artemiziju Anunni, ili takozvani Sweet Wormwood, koji ima Artemizijin, koji se koristi protiv raka prsi. To su priče koje pišu. Ja to ne tvrdim, nego ono što sam pročito. Ti si došao do tih informacija. Ja? Jesi. reko Kajla isto, ne? Prvenstveno, te Kajla, da dalje kres. Ali da. To, se ona jako... Efekt prvenstveno. Kažem opet, ne pijem alkohol, niti me film alkohol ne loži, nego me odbija da pać imamo verzi. To prvo. To je drugo beneficije. Ja sam imao dost godina kasnije slučajem okolnosti problema sa želucem, tako da neke stvari sam uspio skrpiti. Da sam ova glasnija Da. To je bila osnova, znači efekt i priča nešto drugačije, mora biti nešto drugačije, neke ulazi mora biti drugačije, mora biti dejstva. A šta, a, a spomenuli smo ove na domaće tržištu što Pelinkovce, to a, šta, imaš, šta imaš, za to reći? Ništa, ništa. Da je to sramota. Zbog čega? Iz vrlo jednostavnog razloga dođeš kod bilo kojeg proizvođača Pelinkovca koji proizvodi tu cugu, nazove i piše da je rađen od Artemizija Psinti, da ga pitaš koje su beneficije. Pa no, veli pa ljekovi. Ali kak piše? Piše Artem, rađen od Artemisia ko što je rađen i Bermet. Bermet i Bermet. Bermet. Samo... Samoborski Bermet, jel Filipec familija, gospodin je bio kod mene. Znači šta je Bermet? Bermet je prekrštenica od Verb ili Vermut ili von. Znači, nema me ne hraniti sa napoleonskim receptima i šprehama. To je da pak i napsit na do... koje, Kaj bi to rekli, Usvojen. Ali čekaj, ti kažeš da je... Trebao bi biti. Opet se vraćamo na ono Artemisia absinthium, gdje je fucking tujon. Ali, za, ali zašto bi bio absent ako je samo potrebio jedno od tih biljeka? Ali to je esencijalna biljka i ako tvrdi da je ljekovito, opet se vraćamo na priču nazad. Da bi bilo ljekovito, mora imati te terpene. Ako nema te terpene, odnosno tujonu, odnosno kategorizacija ketona u, ke, u kemiji, što bi gospođa Jurak rekla, ne. Međutim, ovaj, prvenstveno ulje iz bilja, ne. Imam snimku razgovora, hoće da ti pusti. Ne, <laughs> Komedija živa, da. Tako da... U, Ali vermet i vermot, njima je... To je prekrštenica. Ali njima je baza vina. Aj pročite na bocike, piše čega se... U otvori na njihov sajt. Ali vermot, recimo vermot, I dobro? Šta je ba, baza vino. Znači, vino rađeno od čega? Grožđe je jebo. Ne. Artemiz je psintio. Da kako ćeš napraviti vino od, od Artemiz To bi ja volio znati jebo, Jer se radi o kombinaciji bilja i znači, navodno su ga kroz povijest na tu foru radili isto. Ne ulazim u to. To su sad tehnikalije koje ja ne znam. Ali, <laughs> vormut, vermut, permet, Znači, to su različiti nazivi jedne te iste stvari. Artemisia absinthium. Ako govorimo o Artemisia absinthium, nemoj mi uspominjati bez tu i ona. Ne zanima me. Ali, razumije, ište me shvatio. Znači, ja se slažem da da, da ti proizvođači seru koriste da. Artemisia absinthium. Okay. Ali, se ne slažem da zato što je koriste je to absin. Ne, ne, nisam neko da je absint, nego oni tvrde da je Pelinkovac ljekovit. Okay. Udolazimo dolazimo do te teme glavne. Ako je ljekovit, na temelju čega? To se vraćamo onda daleko u povest. Prvo kanale. Znači, to štiv... je bilo medovac nekad davno ili Menim. Pelinek bio absint. Na ovom području se zvao ovako. Znači, to je taj problem koji mene jebe. Prvo, je... Ali ti, čekaj, ti mene želiš rediti da zbog Artemizije i osnove, je Pelinkovac bio dobar za želudac. Tako je. Ali, ako je imao tu a nema. A kako izgledaš tu on? E, to neću pričati. <laughs> to su tehnike, po kome se, po čemu se mi razlikujemo da smo jedini u svijetu, a da ovo ostalo kurac. Eto, to je to. Jer ako toga nema, onda nema priča pada u vodu. Priča pada u vodu. Da, da to je meni je to, čekaj, meni je to otprilike špreha koji danas ovo s kanabisom šta jebu s ovim modificiranim sjemenima i Ako nema THC-a i svih ostalih komponenti u toj to nije to. Ti si to izmodificirao i ti prodaješ preku jebote, prodaješ polu kemiju. Daj mi bazu, daj mi paket. Ali jel je, je ti smatraš da je to tada, kada je recimo nastao Pelinkovac, ovaj najprodavaniji badalo? Ne, misliš doktor Pohornija se tako zove? Tako je. Pa jel to Čeh? je li bio doktor? je, neče, Čech sa y na kraju i slovare. Znači, če, opet se vraćamo na apotekare. Sve poslije njega je kurčina industrijska. I sto mi Ali vraćam se, vraćamo, ajmo se vrati na njega. Da. Znači, njegov cilj je bio, da tu, on je bio apotekar. Jedan od koji je pros... Da, jedan da. od koji je progurao na ovom području. Da, da. A, ali recimo, recimo, znači to je bio... Eh, to je bila cuga za naš ono tekuću, čišćenje, čišćenje, to je čistat i tišćenje. i tis, znači to znači da. da je onda bilo dovoljno tu tako je, bilo ga je unutra to je pitanje da, a govorimo prije, navodno po mjerenjima su iščupali 48-50 mg po litri da je bilo po testiranjima što su naši stare plaše ono čak negdje i do 100 to je gro da. međutim ovak, ja imam 35 mg tujona i imam drugu komponentu iz bilja koja je identična stvar, iste kemijske formule, drugi naziv ima i nije limitirana. Ju imam dvijesto. To sad piš. Hm? Jer sam ja razjebao priben recept legalno. Jesu. Ne ja osobno, nego moj kajom. Da, da. kraj Bez toga, to nije to. To nije ljekovi, to je ta kurac. Znači <gled> <gled> imamo, vrlo jednostavno, velim, rače, možemo i sa žižom napraviti komparaciju. Sa marihuanom. Ako nema paket komponenti unutra, to nije to. Nemojte mi prodavati pamet, to nije to. Znači ti sad to govoriš o, o fejku, tipa, ono, misli. Fejk, čisti ne, fejk. Ne, to... O da, CBD je bolši. Sorry, ono, nemojte se ljuti, ljudi, ali to je bolši. Ako nema paket svih komponenti, naravno imaš sativu, indiku, znaš kako se dijeli. Tu moramo sad paziti ke je pričamo, jer govorimo o stvarima koje su u Hrvatskoj po zakonu ilegalne, ne? dok je apsint legalan. Međutim, apsid je puno intenzivniji od toga. Ali do određene, od određene, do određenih miligrama tujona. Tako je. Znači, postoji zakonsko, ovo zakonski pravila i osnove koje moraju biti utemeljene da bi to moglo ići na tržište. Svaka naša plaša je fura na, spektralnu analizu, odnosno svaka serija. A kod, znači, i tamo se mjeri količina... Spektralna analiza, popis, točno šta je sve unutra, stoji, da, mora biti, inače ne ide na tržište. Jednostavno, ne bih... Za je miligrama? Čega, tu ona, da on mora ga dozirati, ne smiješ pek. A recimo, jesi, jesi kad proučavao ove, ove, ajmo reći, kak ti kažeš, pejkove? Krepsinte. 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 Krep. Koliko oni imaju? Niš. Ništa? Ništa. Dom, mig, miligram, dva, tri, pet maksimum. Ali to nije dovoljno. To ne radi. I to rijetko koji od njih. Da, ali... Mislim, postoji lista. Gle, sad, postoji lista najjačih hapsita, osim izbjegni onu onu, onu, onu pizdariju šta piše da ima 100 mg tujona, to je bullshit jer ne smije imat zakonski, ne smije ništa na tržište, kada prodaju, ne znam. Znači, le, legalno se prodaje laž. Ne bi prošlo, jednostavno. Prvi deset proizvoda na listi je Bar Svader i Martin Sebor. A ko je Martin Sebor? Mi smo Martin Sebor. U Martin Sebor varijanti nam se prodaje klasični, najjednostavniji bazni koji kojim je Kyle počeo. Ovo ostalo je na Bar Svaderu, labelu. Znači ista kuća, isti čovjek. Sve sam radi, nema nikog tu. Znači pomagači su tu za, za labole, za, za čepove i te pizdarije. Proizvodnju vrši, isključivo on. Nema tu kotlova i ne znam, kaj to se ruči. Je imalo spiralni kotpok na, na nuli radi. A, u... A recimo, uh, u koliko onda on. bude uh, se. Jo, prosti se, ne reti, da, na kol to... koliko, onda on država djeluje Uh, ja, da koliko, ja držim jugu, znam da ima lika u Norveškoj, znam da ima lika u Japanu, Tajlandu, Izraelu i ne znam, na osam zemalja, sedam, To je mala proizvoda Recimo Amerika, od on potječe, ajmo reći, nije otvorena. Zato što prvo ne može imat, nema količinu, niti želi imati tu količinu. Mi imamo užasno malu količinu tih proizvoda. A drugo, u Americi je sistem da ti možeš biti distributor, Međutim, prodaju država određuje ko će vršiti, zato što talijanska mafija u Americi dan danas, to To je totalno sjebano kod njih. Kako misliš da država određuje ko će prodavati Ti ne možeš kod distributer prodavati, ti moraš imati selera, resellera. To meni ne paše. Čekaj, ti nije pa... Pa da, da sam ja, recimo, zastupnik za Kajlova... Ava. Ti si da bare sladere sad zastupnik po Americi, ti ne možeš prodavati te boce, nego moraš imati selling shop ili risa. Preko ti si buteran, moram već. Tako je. Ti si moraš imati celera. To ti je monopolska špreka koju oni drže da bi imali kontrolu nad sobom. To je vrlo jednostavno. I tu, tu jednostavno to ne prolazi. Dok istovremeno ima ljude koji naručuju tamo ima taj absinthe NYC, tog jednog latinosa koji to drži, koji uzima našu cugu redovno. Svega, ne? Ovo je to šalje tam na kutije. Samo njemu. Koje je tebi ono plan u budućnosti? Sa, sa ovim proizvodima. Da li želiš ostati nove ovoj poličini, Da li želiš to malo podemljati? Ne, normalno da hoću podemljati, ali količinu imam koju mogu zadovoljiti. E, čekam da se neke stvari promijene po pitanju zakona. Hrvatskoj, je, onda ćemo Spariti to s ovim, jer ja nemam miješat neke stvari s ovim. Očito da jer to je i grani, ajmo reći, otvaranja horizonta i beneficija medicinske. Ne zanima me klas Ako kušiš, kaj ti hoću reći? Znači, u principu, svi tvoji klijenti su zapravo privatni kupci, osim... Da, par ovih. Imamo, evo, to je što su bili. U ovaj tren imamo samo dva plesa jer ja baš izbjegavam right place ima posto određena pravila, ali recimo Esplanada hotel ima naše proizvode sve u ponudi, ove što se tiče apsintana, ima i čovjeka koji to zna prezentirati, Vincislav Madić, ti ga znaš sigurno, da, je ja, jedan nalazi. super lik, yeah. koji ima enormno znanje i praksi, i koji ima stvarno volju i znanje to prezentirati ljudima kako treba, ne? što je jako bitno i imamo pri nami jedan specifičan place je. na Zagmarnijevim stubama od Levaja koji je divan lik i ovaj, ima fantastičnu muziku u tom plesu, ima atmosferu, ima ljude za to. To je definitivno. Evo, to su jedini skonima. Radimo se ostalo tri od Pa šeš se njegov festival? Nisam znao da ima, kao opet ona i rakic. Rakija, rakija, Je zvao me, prošli sam otišao prvi put. I tam sam došao na naš put, jer me riba fišna je Gledaj, je tam pelinkovac bijeli. ja odem na bijeli pelinkovac i pitam gospođu, čega je rađeno? Artemizija psi. Koja fora? Pa bijeli je i ljekovi. Ljekovi zbog čega? Tu je, tu je priča stala. Ja sam se predstavio, rekao sam ko su, rekao su da znaju, međutim, nema tu i ona frende, nema priče. Ali čekaj, Zakaj bi in, Zakaj bi se tujel mit Kaj? Okay. Zakaj bi se taj jel mit. Ja nisam da se miče ali... za da znači, ono, neko je krivo zabrio i neko ne zna to složiti kak treba. Što meni paše, naravno. A di sve kod nas to raste? Pa nemam pojma, ovi badelovci se kvali da to raste na Velebitu, da tam skupljaju, međutim, ne ulazim u tu priču. <laughs> <laughs> Zato što u skol, kao ulazim u tu priču, baš mi je... Ja sam izbacio 2012. video i to onak, pasi kaj 12. je, od 12 godina je prošlo. Ona, ovo je kompleksnije. I ovo slični je limited verzi zelenoj koja je samo jednom izašla 157 plaši nego o sebi samo u prošloj verzi. Intenzivan je full kompleks. A, a redi bio ove stare stvari. Da, recimo sad kad smo pomerali i ja hotel i ja bar, Aha. Mislim, radio sam kroz povijest puno ljudi na početku, ali služe, da to nije to. Služe Znači, to bi ti sve zahtijevao od jednog bara da mora napraviti da bi mogao dobiti tvoj apsin. Da. Pa to znam. I to ima točno princip kako se to radi. koji je princip. Postoji određena količina robe koju mora uzeti. Sve proizvode u ponudi. Govorim apsi proizvode. Jer ove vodke i te stvari se naručuju na uzima, to ne fura Ovo nam je glavni segment. I naravno iskoristiti kompletan marketing kojeg stvarno imamo jako puno od podcasta, dva podcasta, tri sad već, da, way, i jedno 12-15 član članaka novim To nije cuga koju možeš staviti, mislim nije ni cuga, koju možeš staviti na pult i čeka da to neko uzme Prvo mora biti place, mora biti re... adekvatna klijentela za to, mora biti adekvatna muzika za to, mora biti jedan timung. Moraju uzeti određeni broj robe, doći kod mene, proći edukaciju i idemo mora I ako to stoji šest mjeseci, koja je Na na pahinu tu gore šest mjeseci stoji, recimo, šest plaši, i buraz, onda nemam tu... Pa što radiš? Pa kaj te pitan, kaj zakljevaš? Pa sam ti rekao kak to hoda kod nas. Privatna klijentela je jedno, u kafići su i, bar, i barovi drugo, ne? Ali... Ali ja sam, evo, ja sam, sad imaš kafić. Ja imam. Bog Daniel, hoću staviti apsidu u ponudu, može, kaj imate tamo od muzike. Slušamo jazz, fuck je, yeah, odlično, može, prolaziti. Slušamo elektroniku, može. Slušamo narodnjaci i domaće, nisu narodnjaci i domaće, ne buras. <laughs> I Roga i sve ove pizdarije i severina, me i to sve spada u istu kategorizaciju. Ne ome s tim hraniti, tu neću dolaziti. Nemoj se ljutiti. Znači, ako se to sve, nemoj Znači, kad se prvi se poklope po parametri i ono najosnovnije klijentela i ono na... Znaš kaj je paradoks u Hrvatskoj? Imaš jebeni place, place imaš retardiranog vlasti. Ili imaš vrhunskog vlasnika, place je zakurac i jednostavno ga boli briga i to kura dalje, ali lik je za to, ali nema klijentelu za to. To je problem. Znači, mora se potrefit. potrefiti. Recimo, pri nami je idealan place za tak neke. Esplanada, hotel, što je meni suludo hotel. Međutim, Esplanada je ima jednu drugačiju povijest koju vi ne znate sad i nećemo o tome u javnosti, koja je vezana na moj bivši posao i ljude koji tamo prolaze. Gdje to može proći? A reci mi, da ne govorim da je ovo za biznis sastanak, kad imaš 20 čumarova s stolom koji su teške zmije, ali su poluzombići i ovom uvaljaš. Sodium bura, sve ide van <laughs> I onda znaš kim radiš. <laughs> jer rijetko kod njih se može, znaš, skeglat. s Znači, prvi predavite je tek muzika. Yes. <laughs> znaš, ja mogu operu poštać? Naravno, klav. Ok, okay. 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 Mogu to je, je muzik koji je drugi predaj? Mora doći kod tebe, vjerojatno. A, mora doći kod mene, kad uzmem uzet prvenstveno, platit fakturu, jer ja ne radim na nemam promocije. Te. Koliko moram uzet po bocu? Imaš bar, po dva komada od svakog proizvoda, imamo dva proizvoda u kući, znači imaš četiri boce. Četiri boce, reci. Jel fontanicu je to, to, to se po naručbi uzima, to se po naručbi. A recimo ako ne želim fontanicu? Pa ne trebaš uzeti, ali se naravno, fontanice prodaju i naručuju. A kaj si uzme ovako finom za čašu i to? E, ovo nemam, to traži čovjek u Hrvatskoj koji će mi štantat. Štance to su takozvani brujeri, brujeri ali imamo ove žlice. Koje su ista stvar, samo malo jednostavnije s brujerom, ali dobro. I onda me tijerim. ti me onda educiraš kako se toči. Naravno, prođeš povijest, da znaš čovjeku u Bjasitke pije, jer ti ti opet došao sa bilje, ona maturalcu i koliko ima alkohola. Da. <laughs> Klasika. To slušam već pet. Ali recimo da sam ja lik koji to stvarno želi ispurat. Ti si lik koji zna to ispurat i sve, dođeš kod mene, naručiš to, platiš fakturu, dođeš kod mene, odradimo sastanak, prođeš cijelu edukaciju, sve živo i iskoristi članke koje imamo, materijali imamo, hrpu toga, tonu toga, toga, Facebook, Instagram, klasika, mm. YouTube, to je danas onak i I krećem to čita. I rokaš. I skoko bi ti bio ono, zadovoljan recimo, taj bar prvo. Znači, je, ne, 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 uvijek, na, ja znam da je po barovima prioritet pizdarije koji hodaju, koje ne moraš prezentirati. Znači, drugo da se sad specijalizira. To je u svakom. Tako no. je. Drugo, da se radi o specializiranom plesu koji ima vrkuske vodku, dva, tri komada, vrkuski džin. Tu se opet, opet vraćamo do, do, onog iza zavijese, kema masu ljudi ne zna. Uh -huh. To je rijetnost. Ali ovo, ti ljudima moraš nabiti na nos kaj je to, objasniti kaj je to i reći im, nemrete ne mrete mi s drugim ima način pripreme. A evo, primjer, način primjer. Rođo, znaš rođo? Da. Dominik, jebote. On je bio radio s nama dugo, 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 dok je bio gore na opatu eh? i rođi dođu dva balvana. Dobar dan, dobar dan, mi bi pili apsin. Ne? I frer vadi u paljač. I oće kuriti apsin, to je mu na toči sve živo, priprema ga već, slaže ga. Kje radiš? Pa sa šećerom ili marš van. tko je fucking vlast? Kje <laughs> je čovjek koji zna prezentirati to kak treba? Marš van, molim, to čemu pričaš? Hoćeš poslušati, napravi to kak treba i pogledati kako se slaže. I učiš i sad Kenja tu se u paljač prihvati da ne znaš. Poslušaj, možda će te zanimati, možda ne. I probaj pravi apsi. A mi mahat s tim upaljače. Čovjek je izbacio van neko, odlazi van i da se vrati i poslušaj kako treba. Ali mi nemoj mahat s tim. Mm. To je to. To je to. To je to. To ti tražiš. To ja tražim. Čovjek mora znati kaj je to, je čovjek da to mora znati prezentirati. Jer inače je to sve to, gređe, na pultu gore, znaš ono suze mi cure plaša stoji u kutu, jadna. Jebate, pa vam da... Spaj... Jer jednostavno, tri, tri cuge imaš na jednoj litri. Čovjek popije u prosjeku dva do tri komada. Znači, ti zi ljudi na švasuš s apsintom, s litrom bocom. I ak tebi to stoji, bura, šest u mjeseci, četiri, pet plaši, pa ti si retardirano. Ne, to samo, to nije, to je najmanje problem. Pa nije nego ljude boli kurac. Pa... Pa oni su naviknuti da piva ide, da, da rakija se roka, da se ti Johnny Walker i pizdarije komercijalne za koje svi živu znaju da to hoda ko blesavo, jer hoda, a ne ja s ničim, to znaš i sam, ne? I onda ovo tu je druga priča. To nemeš taj, Ovo je druga no, priča, zato što to je... Ali ti možeš ljudima na nos javno da ti to imaš, pa će se pojavi grupa ljudi koja će doći to rokat, probati, zanima ih, pa će pričati dalje, pa će to pridati. Tako to hoda. Treba napraviti neki event. Pa napraviti event? Evo, napravi event. Što ti prodaš predstavi šest ovi. Ko hoćeš event napravit, napraviti, reci, idemo napraviti event, može. Ali a... proanta ona, nema promocija, nema degustacija. Gle, ako je ovog 400 komada napravljeno, a ja ih poberem sve i još jedan lik, od nas svih tamo, koliko radimo s njim i ko uzima to. Ja poberem ovo, sve najjači proizvode završi kod mene. Masu proizvode koji su rađeni nisu uopće došli na tržište, nego samo za moje tržište. Postoji način kako se to prodaje autoindustrija, Königsegg, princ, čovjek, plemić sa, sa, sa pedigreom, sa, sa, kulturom, manirima, da ne pričam sa dojima o superkarsu kod nas, jebe što? Znači, čovjek s principima, to ne ide na test drive. On radi određeni broj komada. I uopće doći tamo i traži test drive za tak neke, je sramota. To ono što pali kod naših ljudi. Da, ali ti, Pristup. ti moraš znati da on to radi jako puno, puno pojede pa tako i s ovim. Koje? Čovjek, ne, iz kar... Moj... sad. Čovjek iz karbonskih dijelova završio na autima, znači buksuo radio sve živo da bi ostvario svoj cilj. Ovoj pokojni Ken Block na sve. Sla, e, ha se, to je, to je, ne nema... možeš opet očekivati, to ne te i, i, i unos energije u cijelu priču. Ali ne možeš ti opet očekivati da si, da se rimac da nećeš da test drive. Pogotovo ako si novi, radiš električni hiper super kar. da na te drive u tome, pa ne mogu ga auto, od da do konja i reće, e ali nije frendi, evo auto tiši Ko radi test drive? Radi test drive njegov vozač koji ide javno s videom van s tim, ali ne voze drugi. Voze drugi, oprosti. Ja se ne slažem s tim. Pa ja, ja, ja da sam napravio taj auto, sigurno bi ga dao top gear. kad ne bi dao top gear? Top gear, ali ne fucking kupcu, nego medijskoj kući koja je zadužena za tu priču da to izađe van, da se to slika, da se to vidi. Međutim, da ti kupac dođe, dobar dan, ja sam došao na negustaciju, a imaš 400 flaši godišnje. Nema, mislim, sad ćeš me kaj ti hoću reći. Postoje principi i način prime. Kad ti imaš pivu, pivong... ne govorimo o krap pivu, svaki mi čas, ljudi se trude i sramota kako se neki podcjenjuju u toj cijelom svijetu. Apsolutno. Da, sramota je, upravo to sam govorio. Znači, kad ti imaš komercijalu, normalno da možeš spurs cigače da te nabiju da to prekneš, jer to se nalazi na svakom nubi. Da, Ali ovdje je priča. Bilo bi sve toga. Zna, znam, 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 upoznao sam ja s takvim pričama i... da si upoznao? I da bače... Objašnjavamo će... je to tak, ne radi se o prgavosti, ego i ne znam čemu, nego se radi o fucking reali i principima jebom. Da. Ne možeš sve stavljati u isti koš. Apsolutno. Ne možeš ni sve klijente stavljati u isti koš jer imamo određenu skupinu klijenata i određenu grupu ljudi. Mentalni sklop. I naravno da ih nevim s onim ostalim zombilendom jebote stavljati u isti koš. Ne. A naravno, uvijek je tako. I? Uvijek je tako. I to su moji ljudi, i to je to. Svaka čas Svaka čas Dan će živjeti meni. Uh, Također. Ovo ovaj, je bila jedna divna epizoda. Mislim da smo dovoljno objasnili. Dobro, još moramo mix popiti iz ebanci. Hmm? Još moramo mix popiti za ebanci. Još ćemo mix, pa dobro, to ćemo poslije. Uh... To je to. Uh, ostavit ćemo, e, možemo staviti po Instagram. normalno i Facebook. I Facebook, da. da, da ja mrzim, sorry, mrzim poruke. Či, to je jako zanimljivo. 14 godina poslovanja, vidim da mi dođe poruka. Vojca su nazvali u 14 godinu kad mi pošalju poruku. Nazovi ko čovjek, nemoj mi s tim novim vaginalnim oblicima komunikacije 21. stoljeća gdje se srozala cijela civilizacija u tri pičke materine. Nazovi ko čovjek, dobar dan, ja sam Marko, čito sam o vašem proizvodu, zanima me, hoću kupiti, koja je procedura? Može, gospodin Marko, tak, tak i tak. A ovo prek poruci, daj, nemojte. Eto, maniri vam pale ja. ješ. Evo, sličku, ja. materino. I, i oznat, kura, hrvata i pristup cijeloj priči, ne? Mislim da je dalje sve rekao. Da. Znači, nemojte čovjeku slavu poruci. Nazovi. Nazovi. Od 8 do 9 sam dostupan svaki dan, sastanke radim i vikendom, bez problema radimo i vikendom. Znači nema i za Božić, Novu godinu, kaj god oćeš radimo, do Od određeno vrijeme. Zoveš, dogovoriš, platiš sve, dođeš kod čovjek, sjedneš, parkiraš se, zađeš sa smajlom van, neke naučiš i to je grob. Iako imate multiplus kartice, 10% <laughs> Hvala svima što pratite, gledate, zapratite Daniela na Instagramu, Facebooku. Skol. Skol. vidimo se, pala živjeli, čao.